Bijele stijene, zimski uspon. Luka Molvarec pokušava otvoriti vrata. Otvori ta vrata! Je smrznuta brava? Pa čist moguće. To je čist moguće. Imamo 25 kila. To je čak 4. Da. Ja bi stvarno i sutra dolazim. Da. Idemo na Veliku Javornicu. Šuma je živi led. Živi led. Dereze grabe odlično. Nikad nije bilo, stvarno je rijetko kad na bijelim stijenama tak zaleđeno. Evo nas na vrhu Velika Javornica, uvjeti dobri, nema magle, nije jak vjetar, dobro je, haha, to. Čekaj, propoved ide. Moram na svetu škrobu. Šuti, evo ga. Ja se nisam nikad pričestila. Sad će danas pravo iz mene. Ja bi molio malo... Blaženici. Ali nemate tamjana. Gledaš ga vidim. Koga? Evo, ne, vidi ga. Bijele stijene, bijeli div Balkana, jedan od nekoliko divova Gorskog kotara.